A sada Vlada. Dobar vam dan, poštovani slušatelji i gledatelji, na početku još jedne emisije A sada Vlada. Naš današnji gost je Tomislav Ćorić, ministar gospodarstva i održivog razvoja. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan vama i vašim slušateljima i gledateljima. Ministre Ćoriću, nacionalni plan oporavka i otpornosti, koji je naravno uklopljen zapravo na plan Europske komisije, izaziva dosta polemike ovih dana u javnosti, što je možda je dobro jer je tema važna pa je dobro o njoj razgovarati. U kojoj fazi je to sada u smislu finiširanja cijelog dokumenta, koji su rokovi prema Briselu, kad će javnost biti s tim upoznata? Dakle, ajmo najprije otkloniti ovu najvažniju priču o tome je li taj dokument tajan i u kojem trenutku će on zapravo doći u hrvatsku javnost. Pa nije taj dokument tajan, međutim dopustite da resori u ovoj fazi izrade dokumenta u kojoj se zapravo vrše međuresorne konzultacije i konzultacije s Europskom komisijom odrade svoj dio posla. Naravno da će taj dokument u jednom trenutku biti predstavljen hrvatskoj javnosti. Ono što svakako treba naglasiti je da i taj dokument sam po sebi prati ključne razvojne dokumente Republike Hrvatske, prije svega nacionalnu razvojnu strategiju, ali se naslanja i na potrebu kreiranja reformskih procesa koje i Europska komisija, u konačnici i mi sami u narednom razdoblju znamo da trebamo poduzeti. I upravo ta vrlo intenzivna komunikacija između Zagreba i Brisela proteklih tjedana je nešto na čemu se inzistira, upravo kako bi s jedne strane iz samog plana, odnosno iz ove financijske omotnice, izvukli što je moguće više za Republiku Hrvatsku i naše gospodarstvo. Ipak je riječ o dokumentu koji se zove Plan oporavka i otpornosti, a s druge strane i zadovoljili određene kriterije koji se sami po sebi nameću u kontekstu digitalizacije, zelene ekonomije i svega onog što je u konačnici zadano i zelenim planom iz mjeseca prosinca 2019. godine. Na koji način ste u Vladi zamislili zapravo, na koji način će se povući tih čak 45 milijardi kuna? To je zaista velik novac koji može u bitnome, ako se pametno potroši, doprinijeti novom zamašnjaku i novom pokretanju gospodarstva. Ono na što poduzetnici upozoravaju da će u postotku dobiti vrlo malo izravnih novaca iz tog paketa. Hoće li veći dio ići prema javnom sektoru, što bi onda podrazumijevalo kao domaću zadaću i provođenje nekakvih ozbiljnijih reformi, ili će se ipak kroz pregovore doći do toga da veći dio, da u postotku veći dio ipak ode i realnom sektoru? Dakle, ukoliko dozvolite, ja bih samo pojasnio kontekst, pa će onda vjerojatno biti lakše ishvatiti ovu, ja bih rekao, nepostojeću dilemu, jer smo svi na istom tragu koja se javlja u javnom prostoru proteklih nekoliko tjedana. Hrvatska je ulaskom u Europsku uniju preuzela čitav niz obveza koje se tiču izgradnje, primjerice, infrastrukture, vodno-komunalne, moj resor, prometne itd. I u tom kontekstu te obveze zahtijevaju vrlo velika financijska sredstva. S druge strane, i smjer u kojem Europa ide, niskougljično gospodarstvo, sam po sebi zadaje nam smjer kretanja u čitavom nizu resora i otvara naravno pitanje kako i na koji način tu energetsku i svaku drugu tranziciju koju trebamo odraditi u sljedećih nekoliko desetljeća započeti. Upravo vis-a-vis toga dio sredstava iz NPO-a će svakako biti usmjeren upravo u tom smjeru. Izgradnje infrastrukture koju smo, da je bilo sreće, trebali izgraditi prije već nekoliko desetljeća, međutim nismo imali kapaciteta za to. Ja ću vam samo reći da u aglomeracijama u ovom trenutku imamo potpisanih
odobrenih sredstava preko 20 milijardi kuna. To vam samo dajem kao sliku da vidite iz čega je zapravo NPO kao dodatna financijska omotnica proizišao. Na ovoj platformi ideja NPO-a s naše strane je da on bude i da odražava jedan dobar balans između potreba privatnog sektora koje su neupitno velike i koji neupitno najviše doprinosi gospodarskom rastu Republike Hrvatske, ali i zadovoljenja nekih ciljeva koje moramo svakako odraditi u narednom razdoblju, neke od njih smo već morali, po pitanju izgradnje infrastrukture, ali reformi pojedinih dijelova sustava. Imajući to sve na umu, dilema koja se javlja, i sad ću se referirati na nju, je barem iz moje perspektive neopravdano se javlja. Dakle, nećete sigurno pronaći nikoga s ove strane, dakle u vladi, tko ne shvaća da je privatni sektor upravo onaj driver, kako ga to popularno volimo reći, našeg gospodarstva, da on kreira dodanu vrijednost i da svaka kuna koja se uloži bilo kroz grantove, bilo kroz financijske instrumente prema privatnom sektoru, da će biti najbolje moguće uložena. Ja to ponavljam već mjesecima i u konačnici ideja s kojom smo i krenuli ovaj mandat je da se više bavimo onim odlikašima, onima koji doprinose, nego onima koji kontinuirano, nažalost, voze u prvoj brzini svoju gospodarsku aktivnost. Naravno, COVID kriza nas je učinila sve posebno osjetljivima i to ne treba izbjeći, odnosno ne možemo izbjeći, no da se vratim. Ideja je dakle da ta financijska omotnica koja je vrlo izdašna bude što izravno, što neizravno u najvećoj mogućoj mjeri upućena prema privatnom sektoru. No sami iznosi bit će prije svega pitanje procjene Europske komisije o tome da li mi kroz NPO zadovoljavamo sve one preduvjete koje on sa sobom nosi. Dakle, s jedne strane reformski potencijal, s druge strane ulaganje u digitalizaciju, odnosno zelenu ekonomiju, i to su zapravo ključevi koji će otključati ova financijska sredstva prilikom evaluacije NPO-a, nadamo se negdje početkom druge polovice ove godine. Imamo li mi u gospodarskom resoru, dakle u vašem resoru, dovoljno kapaciteta u realnom sektoru da bi se upravo kroz projekte za zelene politike, za digitalizaciju povukao taj novac? Ja vjerujem da imamo, ne samo da taj potencijal postoji, on je u konačnici iskazan i u proteklim godinama. Dakle, mi smo dobrom dijelu realnog sektora unatoč pandemiji vidjeli da je taj realni sektor otporan na krizu dobrim dijelom, i izuzev usluga, odnosno sektora ugostiteljstva prije svega i nekih sektora koji su vezani uz turističku djelatnost, mi ne možemo biti nezadovoljni rezultatima u 2020. godini. Upravo to nam daje za pravo ustvrditi da bi sredstva upućena u sufinanciranje projekata, odnosno povećanje proizvodnih kapaciteta, što osobno držim da je najbolji mogući način iskorištenja tih sredstava, da bi bila dobro iskorištena i da bi doprinijela prije svega smanjenju negativnog salda naše vanjsko-trgovinske bilance u podbilanci roba. A to je ono što će povući Hrvatsku naprijed i riješiti čitav niz drugih makroekonomskih varijabli koje su nam već godinama zapravo upitne. Ono što sigurno treba imati na umu je činjenica da NPO kao takav zatvara razdoblje od više godina i samim time bilo koja količina sredstava koja bi se upumpala u realno gospodarstvo pronašla bi sigurno svoju destinaciju i apsorpcijski kapacitet. Mislim da je dio problema u tome što je zapravo realni sektor očekivao da su to novci koji će biti izravno njima upućeni kroz različite oblike pomoći kako bi se nadoknadili gubici iz ove COVID godine. Primarno upravo toga zbog lockdowna. Ali onda bi to većim dijelom odlazilo u turistički sektor i uslužne djelatnosti koje jesu otrpile najveće gubitke. Je li to uopće moguće? Proteklih dana je
vrlo česta i rasprava i polemika u tom smjeru, koja ide u tom smjeru, odnosno propituje s jedne strane iznose, a s druge strane i omjer sredstava. Jučer sam sudjelovao na jednom okruglom stolu Hrvatske udruge poslodavaca u kojem se u jednom trenutku dovelo u pitanje dio u grantovima, odnosno bespovratnim sredstvima, a dio u financijskim instrumentima. Naravno da je da tu prije svega govorimo o stavu Europske komisije prema nama, odnosno prema opravdanosti jedne i druge omotnice. Na nama je učiniti sve da omotnica koja će nositi ove grant sheme bude što je moguće veća, i naravno da nam je to u interesu, jer je i dilema o tome da li je bolje upućivati grantove u odnosu na financijske instrumente ponovno lažna dilema. Ja ne znam koji bi to poduzetnik više želio imati vrlo povoljnu kreditnu liniju od varijante da mu se sufinancira 40% projekta bespovratno. Dakle, to nije uopće, ne trebamo razgovarati o tome. Dakle, mi zapravo cijelo vrijeme govorimo još jednom iz istih perspektiva, i vlada i poslodavci žele da je što je moguće više toga upućeno ka realnom sektoru. Ono što se postavlja kao pitanje je zapravo kakav će biti stav Europske komisije na naš prijedlog. Naime, nemojmo zaboraviti, Europska komisija je svojevrsna vlada 27 zemalja članica. Te zemlje članice sve imaju svoje nacionalne planove oporavka i otpornosti. I u kontekstu subvencija bilo kojem sektoru, pa i horizontalnom gospodarstvu, siguran sam da će Europska komisija težiti održavati neke slične odnose u tim financijskim omotnicama. Zašto? Pa prije svega zbog toga što iskakanje bilo kojeg od igrača, u ovom konkretnom slučaju Republike Hrvatske, bi značilo zapravo izravnu subvenciju nekoj ekonomiji u povećanju njezine konkurentnosti u odnosu na sve ostale. Nije logično ne vjerujem da će biti moguće da se tako značajna odstupanja toleriraju. Međutim, mi smo tu u specifičnoj poziciji i to je ono što ćemo pokušati elaborirati u narednim tjednima. Hrvatska je posljednja ušla u Europsku uniju. Hrvatska je koristila jednu omotnicu, sedmegodišnju omotnicu, manje od ostalih zemalja članica. U kojoj je bilo puno manje mogućnosti izravnih potpora u odnosu na druge zemlje. Tako je, a s druge strane naše obveze u izgradnji infrastrukture, sad se ponovno vraćam na to, jer vrlo je bitno za shvatiti, su bile znatno veće, odnosno bile su iste kao i drugih zemalja članica. Imajući sve to na umu, Hrvatska ima argumente da elaborira svoju poziciju i zatraži da ovaj dio u grantovima, odnosno u grant shemama, subvencijama, prema izravnim subvencijama prema gospodarstvu u Hrvatskoj bude i nešto veći od prosjeka zemalja Europske unije, i držim da je to argument koji itekako možemo iskoristiti u svim raspravama na tu temu. S obzirom da ima 6 tematskih područja u MPO-u kroz koje će se povlačiti novac, plus ovaj dio koji se tiče same obnove za područja pogođena potresom, za koje područje mislite da će uspjeti povući najviše novaca? Gdje očekujete najviše i možda čak i najbrže? Pa, područje gospodarstva dosta široko se proteže, pa onda u tom kontekstu područje gospodarstva će vjerojatno, odnosno sigurno će biti područje u koje će ići najveći dio novca. Međutim, ono u širokom opsegu podrazumijeva i primjerice energetsku tranziciju i daljnju izgradnju vodno-komunalne infrastrukture, gospodarenja otpadom. Sve su to segmenti zapravo koji se tiču gospodarstva, i upravo zbog toga će područje koje smo stavili u OS 1 gospodarstvo nositi najveću financijsku snagu. Koji hodogram nas očekuje kad je u pitanju povlačenje novaca, odnosno evo da pojednostavimo maksimalno, kada se mogu očekivati prvi novci iz Fonda za oporavak i otpornost? Dakle, mi smo sada u fazi, kako sam rekao, dovršetka programa, neovisno o tome. Mislim, rokovi su za sve zemlje članice iste. Je, komunikacija sa Briselom je vrlo intenzivna. Mi u 4. mjesecu, ukoliko se ne varam, a ne varam se, zapravo do kraja sljedećeg mjeseca moramo iskomunicirati, odnosno predati finalnu verziju programa.
Evaluacija programa će se vršiti u lipnju, dakle ukoliko sve bude u redu, razdoblje iza ljeta trebalo bi donijeti prva sredstva, ovisno o tome o kakvim tipovima programa je riječ. Tu treba ponovno demistificirati, recimo to tako. Apsorpcija sredstava iz Europske unije, odnosno njezina dinamika, treba se procjenjivati temeljem kompleksnosti programa koji se financiraju. Vrlo često u Hrvatskoj diskutiramo o tome da li su neka sredstva dovoljno brzo povučena ili nisu. Nije jednako, odnosno potpuno je različito ukoliko imate natječaj u kojem jednokratno sufinancirate, ne znam, kupnju električnih vozila, to će ove godine ponovno biti, o tome će biti riječi, odnosno imat ćemo taj natječaj, on ide relativno brzo, u prvoj polovici godine. A s druge strane imate izgradnju vodno-komunalne infrastrukture, odnosno sustava javne odvodnje i vodoopskrbe na nekom području koji traje nekoliko godina. Dakle, različite, apsolutno je nužno da tempo bude različit i da ta apsorpcija ide različitom dinamikom. Upravo zbog toga ona sredstva, odnosno oni programi koji će biti vrlo kratkoročni, nosit će kratke subvencijske sheme, odnosno sufinanciranja, naravno da će biti povučena znatno ranije u odnosu na programe koji podrazumijevaju, kako sam rekao, izgradnju infrastrukture. Idemo sad, spomenula sam jednim dijelom i u ovom evropskom kontekstu, ali naravno da ostaje onaj nacionalni, a to je obnova, odnosno pomoć zapravo gospodarstvenicima, poduzetnicima, obrtnicima, posebice na Banovini, ali i u ostalim županijama pogođenima potresom. Jedan dio natječaja je već krenuo i od strane vašeg ministarstva. Na terenu svi upućuju baš na vaše ministarstvo, da će zapravo kroz njega ići i najviša pomoć. Šta se tu konkretno događa i što ljudi koji nas jutros tamo slušaju mogu očekivati? Pa prije svega dopustite da ih sve pozdravim. Dakle, mi smo odmah po potresu na razini stavki Ministarstva gospodarstva iznašli sredstva kako bi pomogli prije svega mikro poduzetnicima, odnosno obrtnicima. I taj natječaj je zatvoren 25. prošlog mjeseca. Trenutno je u tijeku evaluacija kroz koju je prošlo negdje oko trećine prijava. Govorimo preko 850, ukoliko se ne varam, prijava na taj natječaj. Riječ je o malim potporama do 30.000 kuna. Sredstva su više nego dvostruko premašena, međutim siguran sam da ćemo iznaći sredstva za sve one koji zadovolje ove osnovne kriterije koji su bili postavljeni. Ovaj natječaj imao je prije svega za cilj pomoći našim obrtnicima, odnosno mikropoduzetnicima na području Banovine pogođenim potresom u sastavljanju, odnosno u sređivanju prostora, u onim malim popravcima, u nabavci opreme. Sredstva, kao što evo sam i rekao, nisu prevelika, međutim sigurni smo da će dobro doći u ovoj fazi. Znatno ozbiljnija shema pomoći očekuje se u sljedećih mjesec dana. Tu je riječ o natječaju koji bi trebao biti usmjeren prije svega na područje ponovno Banovine, odnosno Sisačko-moslavačke županije, tog dijela Sisačko-moslavačke županije, i tu bi išli sa 200 milijuna kuna koji bi bili usmjereni prije svega na mala i srednja poduzeća, s obzirom na program dozvoljenih potpora, to je jedino moguće, i na taj način bi omogućili obnovu njihovih objekata, odnosno nabavku opreme i sve ono što je potrebno učiniti kako bi proizvodnja na tom području se revitalizirala. U konačnici, ova godina nam nosi i veliki natječaj koji će nacionalno biti orijentiran. Njegova vrijednost bi trebala biti 150 milijuna eura, dakle negdje oko 1.150.000.000 kuna. Tim velikim natječajem idemo prije svega u smjeru povećanja proizvodnih kapaciteta i digitalizacije procesa. Dakle, već smo na tragu NPO-a, iako su ova sredstva povučena iz druge programske šeme. Ministre Ćoriću, zaista nakon ove
COVID krize, pa potresa, zaista jedna ozbiljno krizna godina za gospodarstvenike. Naravno da neki sektori funkcioniraju pa čak i bolje, ali zapravo većina je ovo jako osjetila. Turistička sezona je pred nama, vrlo je neizvjesno kako će to sve izgledati zbog epidemiološke situacije ovoga trenutka. Znači, bit će zapravo dosta oči uprte u vas. Poduzetnici s druge strane traže daljnja zapravo olakšanja od strane države, posebice u poreznom dijelu, kako bi im se dopustilo da prodišu. Koliko uopće ima manevarskog prostora da se krene u tom smjeru sada? Pa ja bih prije svega rekao da i prošla godina bila krizna, a vi kažete da će biti ova... Ne kažem da će biti ova samo turizam, stari, još nismo sigurni kako će izgledati. Cijepiva nema još. Oni malo iskusniji kažu da je svaka godina iz nekog razloga krizna. Jel, međutim, ja bih tu krenuo s nešto optimizma. Ova godina će, po svemu sudeći i prema našim projekcijama, biti ipak godina gospodarskog oporavka u odnosu na 2020. I zapravo nadamo se da ćemo ove i sljedeće godine uz relativno visoke stope ekonomskog rasta dostići 2019. godinu. To bi bilo sjajno. U tom svemu, kako ste i sami naveli, postoje sektori doista koji su patili puno više od ostalih i tu je riječ o uslužnim djelatnostima, svim tipovima uslužnih djelatnosti, pri čemu je ugostiteljstvo posebno bilo pogođeno. Držimo da će ova turistička sezona, barem prema najavama i prema onom što komunicira kolegica Brnjac, trebala bi biti dobra, dakle bolja od prošle, i zapravo ići u smjeru 2019. Naravno ne u punom obimu, međutim najave su, odnosno rezervacije su na Jadranu za ovu sezonu jako dobre, pri čemu postoji jedno ali, većina tih rezervacija je zapravo uz mogućnost otkaza, kao što znate, i vjerujem da je o tome bilo riječi u vašim emisijama. Dakle, okolnosti se globalno mijenjaju vis-a-vis pandemije i zapravo pitanja kako i na koji način ćemo putovati u post-covid razdoblju kad se doživi dovoljna razina procijepljenosti, odnosno i kad lijekovi učine svoje. Što se tiče ekonomskih okolnosti u kojima će poduzetnici funkcionirati u Hrvatskoj, ono što svakako mogu reći je da neće biti povećanja poreza. Što se tiče daljnjeg poreznog rasterećenja, vi znate da smo mi od 2015. odnosno 16. ministar Marić je u nekoliko navrata komunicirao, išli smo u porezno rasterećenje koje je u čitavom nizu krugova donijelo i rasterećenje rada i kapitala, dakle i kroz porez na dobit i kroz porez na dohodak i druge porezne oblike, da sada ne nabrajam. U ovom trenutku držimo da okolnosti, posebice vis-a-vis rekordnog deficita u 2020. godini, treba držati stabilnima. Ono za čim idemo, i vidite da je to jasno iz prakse u posljednjih godinu dana, je asistencija našim poduzetnicima u najpogođenijim sektorima kroz sufinanciranje plaća njihovih radnika, namirenje likvidnosti kroz COVID kredite i u konačnici namirenje dijela, odnosno fiksnih troškova u ovom dijelu drugog smanjenja aktivnosti u posljednjih nekoliko mjeseci. Držimo da je to u ovim okolnostima set mjera koji je bio u stanju, pod jedan, zadržati zaposlenost na relativno visokoj razini u odnosu na predkrizno razdoblje, a pod dva, i omogućiti da poduzetnici dođu do daha, jeli, već ovim djelomičnim otvaranjem od prvog ovog mjeseca u odnosu na ono što slijedi. Ukoliko vremenski uvjeti budu dobri s jedne strane, a s druge strane i naše brojke relativno povoljne, vjerujemo da potreba za dodatnim asistencijama neće biti, no to je nešto o čemu se kontinuirano razgovara, i ukoliko u konačnici se iznađu dovoljna sredstva, odnosno potrebna sredstva, a ukaže se potreba za tim,
naravno da ćemo i dalje asistirati. Ma, pitam to u kontekstu, zapravo vratit ćemo se sad opet, napravi cijeli krug i vratit se na MPO. Da li bi primjerice ukidanje parafiskalnih nameta, barem smanjenje jednog dijela, značilo i pokretanje nužnih reformi, jer jedno bez drugog zapravo tu neće moći ići. Dakle, razmišlja li vlada u tom smjeru? Ukidanje parafiskalnih nameta u protekle 4 godine događalo se kontinuirano. Ukoliko netko misli da se sva neporezna davanja u Hrvatskoj trebaju ukinuti i da je to opravdano, to je potpuno besmislena teza. Dakle, možemo govoriti o pojedinima od tih neporeznih davanjima i to je potpuno opravdano i ta rasprava treba zauzeti svoje mjesto u javnom prostoru. Međutim, generalizacije tog tipa apsolutno nemaju smisla. Mi smo prošle godine vis-a-vis ulaska u COVID krizu smanjili vodni doprinos Hrvatskih voda za 50%. Od tog vodnog doprinosa Hrvatskih voda izgrađuje se vodno-komunalna infrastruktura širom Hrvatske, sufinancira se čitav niz drugih aktivnosti i nitko ne može reći da tako prikupljena sredstva iz vodnog doprinosa ne služe ničem i nisu opravdani. Ali svjesni ste i vi da još uvijek ima nameta koji dopustite, se čak i smiješno zovu. Dopustite, upravo zbog toga sam rekao. Dakle, možemo govoriti o pojedinim parafiskalnim nametima, odnosno neporeznim davanjima, međutim ne možemo jednostavno generalizirati jer to nema nikakav ekonomski smisao. Pa u tom kontekstu i umanjenje neporeznih davanja je u svakom akcijskom planu Vlade Republike Hrvatske kontinuirano se događa, prošle i pretprošle godine u stotinama milijuna kuna. Nemam tu podatak, međutim nekom naše sljedeće susreta ga mogu iskomunicirati. Dakle, ono se događa i ono je kontinuirano u tijeku. Naravno da će se događati u narednom razdoblju, međutim ono što, znači što smo orijentirani u ovom trenutku je generiranje nove ekonomske aktivnosti, odnosno povećanje rast bruto domaćeg proizvoda s ciljem da otvorimo mogućnost za ovakve akcije. 45 milijardi kuna stoji na raspolaganju samo kroz ovaj program oporavka i otpornosti. Nadam se da ćemo biti uspješni u povlačenju tih novaca. Doista izgledaju kao spas u ovo krizno vrijeme. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vama. Poštovani slušatelji i gledatelji, s nama je danas bio ministar gospodarstva i održivog razvoja Tomislav Ćorić. Ja sam Elijana Čandrlić-Glibota. Ostanite i dalje uz nas. A sada Vlada.